Iz Dubrovačko-neretvanske županije do danas je na analizu u Zagreb poslano više od 600 uzoraka. U odnosu na jučer potvrđena su 3 nova slučaja zaraze koronavirusom, od čega jedan u gradu Dubrovniku, a jedan u općini Slivno. Koronavirus potvrđen je i kod štićenice doma za starije u Pločama, zbog čega je županijski stožer sazvao izvanrednu konferenciju za medije. Imamo jednu pozitivnu osobu na koronavirus, koja je štićenik jednog privatnog doma za starije osobe na području grada Ploča. Radi se o domu čija je djelatnica već od prije pozitivna na koronavirus. Mi smo naravno čim smo doznali za ovu pozitivnu njegovateljicu koja je, kao što sam rekao jučer, zadnji dan bila u domu 30.3. i otad nije bila, znači, u domu. Mi smo zvali dom, vidjeli u čemu se radi, imali osoba sa simptomima. Bilo je tih još, znači, uz ovu osobu još dvoje tada jučer, odnosno dvije osobe čiji su rezultati u tijeku. Kao što je Lakić i istaknuo, nakon potvrde oboljenja djelatnica doma, situaciji se pristupilo maksimalno ozbiljno. Ukupno je u njemu bilo smješteno 12 korisnika. Dva korisnika su, s obzirom da su imali simptome, jučer prebačeni i smješteni ovdje u opću bolnicu Dubrovnik, dok je prijevoz treće osobe upravo u tijeku. Ostalih 9 korisnika je, dakle, i dalje smješteno u domu. Oni su u samoizolaciji i upravo je u tijeku njihovo testiranje. Isto tako biti će testirani ili su već testirani i svi djelatnici navedenog doma. Tijekom jučerašnjih poslijepodnevnih i večernjih sati zaprimili smo dvojicu starijih bolesnika iz spomenutog doma koji su upućeni radi lošeg općeg stanja, febriliteta. Njihove rezultate čekamo. Što se tiče dijagnostike na COVID, oni imaju upale pluća, primaju terapiju, za sada su stabilni. Od 70 oboljelih od COVID-19 infekcije, 16 je hospitalizirano, i to 7 u studentskom domu, a 9 u općoj bolnici Dubrovnik. Do danas je tako 26 potvrđenih slučajeva u gradu Dubrovniku, 25 u općini Konavle, 6 u Pločama, 5 slučajeva u Trpnju, 3 slučaja u Kuli Norinskoj, 2 u Župi Dubrovačkoj, te po 1 slučaj u Opuzenu, Bela Luci i Slivnu.